to što nam osigurava vječnost i što će nam omogućiti na budućem svijetu da ponovno dobijemo tijelo. To, nažalost, svi mi, neko više, neko manje, ali svi mi bez izuzetka, ostavljamo nenahranjenim, ugroženim, napaćenim, žednim, gladnim, zapostavljenim, permanentno, svakodnevno, svi mi zapostavljamo svoju dušu i ne dajemo joj ni minimum onoga što joj pripada. Samo neko je više, neko manje u tom problemu i grijehu i nedostatku. Ne postoji čovjek koji se odužio haku, pravu, obavezi svoje duše i zajedno sa dušom svoga razuma. A zapravo naša duša i naš razum neće ni ćevape, ni pljeskavice, ni pite, ni sokove, ni pića, ni jela. To je hrana tijela, onog privremenog što će se u nekom trenutku zvati ostatak. Duša hoće ono što ne može da se dotakne, a zove se nevidljiva vrijednost. Hoće ibadet, hoće pokornost, hoće dobro djelo, a jedno, a na tronu i pod krunom svih tih djela jeste znanje. I zato, ako ne želite da na sudnjem danu naša djeca budu svjedoci protiv nas, onda se potrudimo da baš toj djeci izađemo u susret i da dok su nejači, dok se mi pitamo, a to ne traje tako dugo, vidjeli ste kako ta brzo djeca porastu i još na ovaj svijet nam dokazuju da znaju biti nezgodni svjedoci. Jer da nije djece, mi bi mislili da ne starimo nikako, nego ko ono često pred ogledalo pa ne primjećujemo promjene, čini nam se da hič ne staramo. No vidiš dijete, 1 razred, 5. razred, meni se čini po 3 razreda odjednom završavaju ova djeca sadašnja. Nikako mi nije jasno. Ja kad sam išao u školu, to je trajalo, pa trajalo. Ovo okreneš se 2 puta, ono iz 1. u 3., iz 3. u 6. Ali izgleda nije, nego je do mene. A oni su tu da budu svjedoci onoga čega mi nismo svjesni. Svjedoci su nam i na ovome svijetu, svjedoci prolaznosti. Ali na ovom svijetu ćemo i nekako pretrpiti njihova svjedočenja, jer kazne nisu velike. Ali na budućem svijetu je to jako teško. Jako skupo. I zato, Bošnjače i Bošnjakino, pored svega što unosiš u svoju kuću, unesi i knjigu. رحمك يا رب